Evo, posle Vasenjske patrijaršije, idemo u takt, se malo slikamo. Ovo je jedna od najvećih svetinja bila, ali evo da vidimo ovaj kraj ovdje, da vidimo šta se ovdje dješava. Kućice, ovdje se nekada gdje žili sve Grci, vidite kako je ovo. Dok, naravno, Mehmed Osvajač nije osvojio ovdje. Tako im je sudbina. Grad su osvajali 26 godina, to vam govori o tome kako je bio utvrđen Konstantinopolj, odnosno Carigrad. Tako da, prelepe ulice. Vuk Đuričić. Stambol u gradu, ovo ono. Još neke mogu da se pojavu dole. Nema ih Mirsa dole, bio sam ja. Daj mali, kakav te razbija sam. Aj mafija, in kapri tu ti kapi. Idemo u taht. Veliko zezanje nas očekuje ovdje u ovom kraju. Kišobran je ovo, ono. A ovdje su svi slike. Svi turisti. Vojka na visini zadatka, skretničar. Vojka, šta ima da izvijete? Ništa. Uživajte. Hvala, vrlo ste ljubazni. Tako da Istanbul je jedan konglomerat svega i svačega. Ovdje se slikamo za Face. Da vam uđem, gospođu kadar. Molim! Moram samo snimiti za moj kanal i to je to. Dosta zbog.